Samo je u tebi mir, Gospodine. Sve drugo se miče, lomi, prolazi, ali ti ostaješ. Dobro mi došla na još jednu zajedničku molitvu na kanalu Svitlo. Ovdje ne žurimo. Ovdje se vraćamo Bogu u tišini. Ako si novi ili nova ovdje, dobro mi došli. A ako se vraćaš, onda zaista od srca hvala ti. Za početak stavimo se u prisustvo trojedinog Boga čineći znak križa u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, Duše Sveti. Dođi, Duše Sveti, uvedi nas u tišinu. Smiri naše misli, umiri naše srce i nauči nas stajati, čekati. Dođi, stvorče, Duše Sveta. Po tebi je svijet stvoren, stvaraj ga i dalje. I naše srce je svijet kojemu treba tvoje stvarateljske moći. Iznova stvaraj što si jednom napravio. Spajaj što se raspada, budi što je neplodno, pomlađuj što je staro. Daj nam oči da vidimo svjetlo. Daj nam oči da vidimo stvoreno i nestvoreno. Daj nam snage donijeti rod i radovati se u tijelu i duši. Mekšaj čudi kamene. Od straha se kočimo, oživi nas. Očajnima daj snage, nejakima jakosti, dužnicima oproštenja, vjere svima koji vjeru traže. Njemima daj riječ ljubavi onima što ljube, riječ zahvale zahvalnima, riječ istine onima što istinu traže, riječ pouzdanja daj nepovjerljivima, riječ hvale svima koji ne znaju kako će slaviti tebe, Bože moj. Oživljuj mrtve, pa da bi se nemoćni podigli, klonuli uspravili, hromi prohodali, besputnici našli put koji ti pokazuješ. Daj da ugledaju cilj i oni koji ne nalaze smisla. Dođi, Duše Sveti. Vodi ti ovu molitvu. Večeras čitamo Psalam 62. Ukoliko imaš Sveto pismo, otvori pa možemo čitati zajedno. A ako ne, ne brini. Ja ću pročitati Psalam u cijelosti. Psalam 62. Samo je u Bogu mir, dušo moja. Samo je u njemu spasenje. Samo on je moja hrid i spasenje, utvrda moja, neću se pokolebati. Doklen ćete na bijednika nasrtati, obarati ga svi zajedno, ko zid ruševan ili ogradu nagnutu. Urotiše se da me svi sa moga obore. U laži uživaju, ustima blagoslivljaju, a u srcu proklinju.
Samo je u Bogu mir, dušo moja. Samo je u njemu nada moja. Samo on je moja hrid i spasenje. Utvrda moja. Neću se pokolebati. Neću se pokolebati. U Boga je spasenje moje i slava. Bog mi je hridina silna, utočište. Unj se, narode, uzdaj u svako doba. Pred njim srca izljevajte, Bog je naše utočište. Sinovi su ljudski samo dašak, laž su djeca čovječja. Svi da stanu na tezulju, od daha bi bili lakši. U grabež se ne uzdajte, niti se otetim tašto hvalite. Umnoži li se blago, nek vam srce zanj ne prione. Bog rekao jedno, a ja dvoje čuo. U Boga je snaga, u tebe je, Gospodine, dobrota, ti uzvraćaš svakom po djelima. Samo je u Bogu mir, dušo moja. Bože moj, ovaj psalm 62. ne govori da će oko nas uvijek biti sve mirno, ali kaže nam da postoji mjesto u nama koje ipak može biti mirno usred svega toga meteža. Samo je u Bogu mir, dušo moja. Samo je u Bogu mir, dušo moja, rečenica koja me vraća kući. Gospodine, ne tražim utjehu ni sklonište u drugim ljudima. Jer što je čovjek? Ljudi su promjenjivi. Uspjesi dolaze i prolaze. Tijelo oslabi. Ali ti, Bože, ostaješ zauvijek. Ti si, Bože, moja stijena. Ti si moje spasenje, moja utvrda. O Bože, kad se sve u meni zaljulja, ti me učvršćuješ. Kad sam ja nestabilna, ti ostaješ nepomičan. Psalam kaže da su sinovi ljudski samo dašak, djeca čovječija tek privid. Kad bi svi stali na vagu, lakši bi bili od daha. O Bože moj, koliko često zaboravim tu istinu. Koliko često se uzdam u riječi, u obećanja, u ljudske planove. A ti me podsjećaš, ne uzdaj se u silu, ne uzdaj se u ljudske planove, ne uzdaj se u obećanja, ne uzdaj se u čovjeka, ne gradi nadu na prolaznome. U mene se uzdaj, ja sam tvoj Bog.
I psalam kaže, evo, neki se urotiše protiv mene. U ustima blagoslivljaju, a u srcu proklinju. Gospodine, ti znaš koliko me to zna zaboljeti. Bože dragi, ti znaš točno gdje sam se ja to rasula, gdje sam ja to povjerovala krivim glasovima. Hvala ti. Hvala ti što ti ostaješ moja stijena. Hvala ti što ti ostaješ moja stijena, moj mir, moja sigurnost. Evo me sada pred tobom. Predajem ti sve svoje strahove. Predajem ti sve misli koje se vrte u krug. Predajem ti sve svoje što ako. Predajem ti svoje sutra. Predajem ti sva svoja sutra. Nauči me čekati u vjeri. Da ne trčim ispred tebe. I da ne bježim od tišine. Amen. Gospodine, blagoslovi i osobu koja sada sa mnom moli. Možda je umorna, možda je ranjena, možda joj je baš svega dosta. Daj joj milost, Gospodine, da osjeti tvoje prisustvo. Da zna da nije sama, da nije zaboravljena. O Gospodine, neka tvoja riječ bude kao ruka na njenom srcu, topla i nježna. O Gospodine, daj da u tebi pronađe mir. Onaj mir koji samo ti daješ. Onaj mir koji svijet ne može dati. Hvala ti. Amen. Sada ćemo zajedno izmoliti: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Dragi moji, hvala vam što ste bili sa mnom u molitvi. Ako vam je ova molitva donijela mir, bila na blagoslov, pozivam vas da se pretplatite na kanal Svito, da bi se ponovo mogli naći u molitvi. Potrebno je da kad se pretplatite stisnete i ono zvonce, pa ćete onda dobiti obavijest sljedeći put kada budemo molili zajedno. Evo, neka vas dragi Bog čuva, brani i štiti. Neka on bude vaša stijena i zapamti, samo je u Bogu mir.